Petak, 5.8.2022. Neki dan je na jednom dubrovačkom portalu bio objavljen članak kako jedan naš sugrađanin, primjenjujući metodu disanja Wim Hof, često dolazi na sam izvor rijeke Omble da se kupa u hladnoj vodi pri temperaturi od oko 12 stupnjeva Celzijusa. I iz članka se dalo iščitati da uz pravilnu primjenu metode disanja kako prakticira Wim Hof, organizmu nimalo neće biti hladno. Ja sam pogledao malo na internetu kako se diše, kako se udiše, koji je sistem, pa eto, hoću to testirati na samom sebi. Došao sam dakle ovdje, jer je ovdje nekako najlakše plivat prema samom izvoru, budući da je ovdje ova brana, znači treba se popet tu, pa onda na ovaj zidić, i spusti se lako preko ovog kamena, to nije nikakav problem, onda ovdje uplivati. To je vrlo jednostavno, ali prije toga treba primijeniti tehniku disanja Wim Hof.
važno bez da se išta jede, bez da se pije, ujutro najbolje na tašte. Idem sada vidjeti kako će biti slivanje, ko će biti imalo hladnoće.
ništa nije hladno. Nikakva hladnoća. Hladnoće jednostavno nema. Kad se primjenjuje onakva tehnika disanja, to se onaka tehnika disanja primjenjuje, krv se naglo zasiti kisikom, krv postaje ružnatija, prodire u sve kapilare. Sve polagano. Znači sve kao što je bilo na snimku, radi se polagano. A kako se primjenjuje zimi, recimo kad su temperature oko nule, ne mora biti Ombla, mogu biti druge rijeke, jezera, recimo kad je temperature vode 4-5, kako se onda zagrija, to ću sada pokazati. Zauzmi se ovakav stav. I rukama kao da je vruća lopta. Tijelo se okreće. Samo tijelo se okreće. Noge su fiksne. I grije se. Hop, hop, hopa. Haka. Hop, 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 hop. Tijelo se grije. Hop, hop, hop.